Dobar vam dan. Nakon dugogodišnje pripreme, 8. prosinca u Zagrebačkoj katedrali euharistijskim slavljem u 18 sati započinje druga sinoda Zagrebačke nadbiskupije i to pod geslom Hodimo u novosti života. Zašto se toliko dugo čekalo sa početkom? Što je to uopće sinoda i što možemo očekivati od nje? O tome razgovaramo s našim gostom u studiju. To je pročelnik tiskovnog ureda Zagrebačke nadbiskupije velečasni Borna Puškarić, ujedno i član sinode. Hvaljeni Isusi Marije, dobrodošli. Uvijek je hvaljeni Isusi Marije, hvala na pozivu. Evo, mnogi su vjernici Zagrebačke nadbiskupije sudjelovali u pripremnom razdoblju druge sinode Zagrebačke nadbiskupije. No sada je već prošlo neko vrijeme i osim molitve koja se u nekim župama redovito prakticira, evo, pozvani smo moliti i devetnicu za uspjeh sinode. Možemo li se podsjetiti što je to uopće sinoda i zašto se Zagrebačka nadbiskupija odlučila za drugu sinodu nakon 90 godina? Druga sinoda Zagrebačke nadbiskupije jest jedan poseban trenutak u životu naše mjesne crkve. Kao što ste i sama rekli, prošlo je doista dugo godina od prve sinode Zagrebačke nadbiskupije za vrijeme nadbiskupa Bauera, nadbiskupa koji je evo, u svojem razdoblju osjetio potrebu da na taj način, dakle, okupi mjesnu crkvu i da onda iznjedri neke nove pastoralne smjernice za svoje vrijeme. To je bilo 1925. godine. No, uopće je nepotrebno reći koliko se vrijeme jasno i promijenilo i koliko je nužno da crkva Zagrebačka u ovom sadašnjem trenutku aktualizira sve ono što je baštinila kroz svoju povijest za prošloga stoljeća, ali i kroz evo, sva ona događanja i iskustva vjere koje su obilježila našu nadbiskupiju i naš narod u ovim zadnjim godinama. Tako da je nadbiskup Zagrebački kardinal Josip Bozanić 2002. godine, nakon sigurno jednog pomnog razmišljanja, razmatranja uloge evo, Zagrebačke nadbiskupije i poslanja koje je dobila od gospodina da svjedoči Krista u našoj mjesnoj crkvi, dakle, nadbiskup je evo, sazvao, najavio da će se održati taj jedan trenutak. Što je sinoda? Sinoda je jedno iskustvo crkvenog zajedništva okupljeno oko svog pastira, nadbiskupa, koji zajedno sa tim iskustvom zajedništva različitih predstavnika, različitih crkvenih, vjerničkih zapravo, bolje rečeno, elemenata, čimbenika, dakle, želi osjetiti zov, govor Duha Božjega našoj mjesnoj crkvi kako bismo ponovno otkrili one poruke, ono temeljno poslanje koje imamo kao Zagrebačka nadbiskupija, da svjedočimo Krista u svome vremenu i kako bismo još konkretnije iznjedrili neke konkretne odluke, ideje, naglaske na kojima ćemo onda u idućim godinama, u idućem razdoblju kao nadbiskupija raditi i koji će nam služiti kao jedan pastoralni orijentir. Mi ćemo te sve stvari o kojima govorite još dublje ćemo ući u njih, odnosno konkretizirati ih. Najprije, evo, voljela bih na samome početku napraviti razliku između biskupijske, odnosno u ovom slučaju nadbiskupijske sinode i biskupske sinode, jer našim je gledateljima i vjernicima diljem svijeta zapravo poznata biskupska sinoda. Imali smo sada vrijeme zapravo razmišljati o tome, ovo je izvanredna sinoda o obitelji i poslije redovna sinoda, pa može se tu stvar jedna određena konfuzija. Sad ajmo napraviti razliku. Točno. Treba reći da i biskupska sinoda i biskupijska sinoda zapravo dolaze iz istog teološko-eklizijalnog okvira, a to je Drugi Vatikanski sabor, koji je odredio, ostavio u svoje nasljeđe upravo tu takozvanu teološku, eklizijalošku supsidijarnost, odnosno jednu svijest da biskupi koji zajedno sa Svetim Ocem upravljaju Katoličkom crkvom, imaju to poslanje da na razinama svojeg upravljanja doprinose u vodstvu Katoličke crkve kroz zajedničko okupljanje kako bi se iznjedrile pastoralni orijentiri za
crkvenu pastoralnu evangelizacijsku praksu. Dakle, razlika između biskupske sinode je ta da je ona na razini katoličke crkve. Ona je, kao što znademo, dakle, plod drugog Vatikanskog koncila i održava se na razini cjelokupne katoličke crkve, dakle na univerzalnoj razini. I vidimo da su posljednje dvije sinode, jedna izvanredna, jedna redovna, na temu obitelji, okupile biskupe, predstavnike episkopata iz cijeloga svijeta, predstavnike laika, odnosno stručnjaka pozvanih da sudjeluju na biskupskoj sinodi kao periti, kao stručnjaci. I ona je imala zadatak i poslanje, dakle, ponuditi jedno razmišljanje, jednu pastoralnu smjernicu za cjelokupnu katoličku crkvu. Biskupijske sinode, dakle, su sinode na razini mjesnih biskupija, mjesnih crkava, dakle, ne univerzalne crkve. Nju saziva mjesni biskup koji poziva svoj prezbiterij, poziva vjernike, laike svoje biskupije i sve one čimbenike i crkvene stvarnosti unutar svoje biskupije da sudjeluju, dakle, na razini koja je niža, koja je lokalna, dakle, koja nije univerzalna. To znači da jedna biskupijska sinoda u jednoj zemlji će iznjedriti pastoralne okvire koji će biti drugačiji nego su možda nekoj drugoj zemlji. Sigurno da je naša sinoda će biti, ja bih to usporedio sa krojenjem jednog odijela, ili tako? Jedno odijelo koje se kroji po mjeri će biti različito od nekog drugog, odnosno odijela koje će koristiti neka druga osoba. Dakle, mjere su različite, svako nosi drugačije odijelo. Tako i u Katoličkoj crkvi postoji jedna raznolikost pastoralnog iskustava, ali naravno u zajedništu i jedinstvu katoličke vjere koja je, možemo reći, odijelo od istog materijala, ali je drugačije krojeno po mjeri. Spominjete pastoral i pastoralne smjernice. Treba zapravo biti potpuno jasan pa reći, kao što ni biskupska sinoda održana u Vatikanu pod papinim predsjedanjem, tako ni ova naša druga sinoda Zagrebačka na biskupije neće dovesti neke promjene u istinama katoličke vjere. Već jednostavno želi čuti bilo, odnosno puls svojih vjernika i na tom planu, na tom pastoralnom planu učiniti neke korake. Točno. Nitko u crkvi nema ovlast donositi neke nove istine katoličke vjere, jer koliko je meni poznato, to je donio gospodin Isus i ostavio svoje crkvi i mi tu nemamo u tom vidu niti ovlast, niti možemo nešto novo donijeti. Ali ono što možemo svakako, kao što nas uči dokumenti crkve, kao što je to pogotovo kroz teološko razumijevanje istina vjere, produbljivanje razumijevanja istina vjere, da mi smo pozvani evo iznjedriti za naše vrijeme novi način kako tu isti poklad, dar vjere koji smo primili aktualizirati, živjeti, ponuditi i drugima onima i svjedočiti na koncu. Tako da sigurno treba reći da je sinoda i naša druga sinoda Zagrebačke na biskupije eminentno pastoralne naravi. Dakle, ona je usmjerena za pastoralni život naše nadbiskupije, naših župa, naših župnih zajednica. I ona gradi, ona baštini na crkvenoj predaji, na Božjoj riječi, na svim onim crkvenim dokumentima i smjernicama koje baštinimo, kako na razini opće crkve, tako na razini naše mjesne Hrvatske crkve, na razini Hrvatske biskupske konferencije. Ali, dakle, opet ona ne želi biti jedno ponavljanje, ona ne želi biti jedno, evo, mogli bi tako reći, formalno citiranje nečega i stavljanje novi papir. Ne, to bi bilo doista neozbiljno, to ne bi bilo vrijedno i ovog silnog truda i vremena, a na koncu i Božjeg duha koji nam govori. Nego ona želi, dakle, gradeći na tim temeljima i ponuditi jedan okvir pastoralni smjernice koje će pomoći sigurno svima nama koji smo pastoralno aktivni da u ovom vremenu u kojem sada živimo pronađemo ili već smo pronašli, ali da ponudimo i na široj razini neke moduse, neke načine evangelizacije koje će onda biti primjereniji i bliži ljudima koji danas žive.
90 godina je prošlo od prve sinode. Neki će reći pa dobro, je li trebalo proći 90 godina da se neke stvari promijene, i zato treba objasniti da su ove nove smjernice koje će biti plod zasjedanja jednogodišnjeg, ako se ne varam, da su one zapravo na toj institucionalnoj razini, a zapravo svaki svećenik, svaki župnik u svojoj župi gleda potrebe svoga puka i da kako prilagođava se i okolnostima i vjernicima itd. Tako da nije pastoral staja ovih 90 godina, već jednostavno ovo je jedna druga razina. Apsolutno, to nikad to nije niti rečeno, i pastoral nije stajao, pastoral je rastao sigurno. Ali crkva ima dužnost, i tu ja bih rekao jednu tešku, ozbiljnu dužnost, da na razini svoje, kako opće razine, dakle kako lokalne, nudi jasne, konkretne okvire, ideje, nadahnuća koja mogu onda pomoći pastoralnim, mi ih zovemo u nekakvoj pastoralnoj terminologiji, pastoralnim praktičarima, odnosno pastoralcima, da se onda oni imaju na što, evo, ugledati, nadahnuti i naći neki novi, evo, i žari, i elan, i kreativnost da organiziraju i provode svoje djelo i poslanje evangelizacije koje oni imaju. Dakle, to je sigurno nešto što će pomoći svima onima koji su, svima nama na koncu, koji smo u pastoralu aktivni, da na neki način, evo, konkretnije odgovorimo na potrebe čovjeka. Jer crkva je tu upravo radi čovjeka, radi njegovih konkretnih potreba, koje su, možemo to tako reći, u nekim bitnim temeljnim potrebama iste, ali opet se manifestiraju na različiti način. Tako da mislim da je u tom smislu važno naglasiti da se s pravom očekujemo od ove Zagrebačke sinode, dakle od druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, neke smjernice koje će u velike pomoći svim pastoralcima. Spomenuli ste 2002. godine, dakle na blagdan blaženog Alojzija Stepinca, zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić onako je službeno započeo pripremno razdoblje, da kako da je i prije toga, to ste isto spomenuli, bilo razmišljanja i promišljanja. I sjećam se tog ozračja pripremnog razdoblja. Vjernici su se zapravo jako dobro osjećali što su bili pitani u nekim stvarima, što su se mogli uključiti, jer postojala su zapravo najprije, prisjetimo se i toga, dva razdoblja pripremnog razdoblja, dva dijela, odnosno pripremnog razdoblja. Prvog dijela gdje se uopće razmišljalo i razmatralo o čemu će se razgovarati u tom drugom dijelu. Dakle, to je bilo vrijeme prijedloga, a onda ovaj drugi dio kad su se već neke teme koje su bile važne i koje su bile aktualne i koje su dan danas aktualne definirale, onda se o njima razmišljalo dalje. Zapravo jako veliki rad i za nas i za vas. Je, treba reći da je tajništvo druge sinode Zagrebačke nadbiskupije od svog osnutka pa do danas učinilo ogroman posao. Tu treba naglasiti rad doktora Tomislava Markića i sada doktora Denisa Barića, tajnika sinode. Doktor Markić koji je odradio jedan veliki posao u tom pripremnom razdoblju. Znademo, kao što ste vi i sama rekla, koje se sastojilo od dva dijela. Dakle, prvo su se skupili na razinama župnim razinama različitih crkvenih stvarnosti, naši nadbiskupi, prijedlozi, evo, koje bi to bile teme, koje bi to bili neki problemi, neke potrebe koje vjernici osjećaju. Pitalo se, dakle, evo, što mislite da bi trebalo, naravno, to ne znači da nadbiskupija, odnosno nadbiskup onaj koji saziva sinodu, nije donio neke prijedloge i nije neke okvire, ali opet tražilo se, dakle, mišljenje vjernika, laika. Kao što i na razini opće crkve sa biskupskom skrivom također iz Svete Stolice došao upit lokalnim biskupima da se i oni izjasne koje bi to bile teme, recimo za prošlu sinodu, koje su vezane za obitelj, koje bi biskupi onda okupljeni na biskupskoj sinodi trebali razmatrati i donijeti neke smjernice. Nakon tog
prvog razdoblja, u tom pripremnom razdoblju, prvog dijela, uslijedio je opet jedno sakupljanje svih tih tema, svih tih prijedloga i onda razmatranje opet druga. Dakle, ponovno se išlo s onime što se okupilo i sad se opet onda vjernici su se imali priliku dakle, izjasniti, reći svoje mišljenje. Dakle, doista se jedan dijalog, jedna komunikacija crkvena, eklezijalna od najniže razine se doista dogodila. I znademo da je to pripremno razdoblje urodilo plodom koji je bio sažet u čak 2499 zapisnika koji su se poslije nekako tematski objedinili u 66 svezaka, sažetaka zapravo o tim različitim temama nadbiskupijskog savjetovanja. Dakle, to razdoblje savjetovanja je doista onda urodilo plodom koji se zove radni dokumenat druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, dokumenat koji naš nadbiskup predstavio u listopadu 2015. godine i na temelju kojega, dakle tog dokumenta koji se zove radni dokumenat druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, će se zapravo odvijati i zapravo konkretna zasjedanja druge sinode Zagrebačke nadbiskupije koja započinje idući tjedan sa prvim zasjedanjem. Zapravo sada možemo malo bolje razumjeti zašto se toliko dugo godina čekalo da se uopće započne službeno sa početkom zasjedanja, jer prošlo je dosta godina od toga kada su zadnji put vjernici, odnosno župljani jedne župe, sjeli i razgovarali o tim temama i već osim u onim župama u kojima se uistinu redovito mole za sinodu, a postoje takve župe, zapravo ljudi više ni ne znaju je li to urodilo plodom. Kad govorimo o plodovima, vratit ću se ponovno onda i na ovo, svakako moramo spomenuti i na Biskupijski pastoralni institut. Evo, isti spomenuli i doktora Tomislava Markića koji je također jedno vrijeme bio. To je nekako se isto u tom razmišljanju, razmatranju osjetila jedna potreba za takvim institutom. I sad nakon evo, nekoliko godina vidimo da je to bila dobra odluka. Je, pa dobro, u tom Biskupijskom pastoralnom institutu će se i odvijati sinoda u svojem zasjedanju. Možemo reći da su ta zasjedanja sinode su kao jedan kostur, kao neki nosivi stupovi gdje će se sinoda odvijati, dakle rasprava, prijedlozi konkretni na temelju tog radnog dokumenta, na temelju tema koje su zadane. Ali sinoda, ja bih to naglasio, je puno više od samog zasjedanja. Jer ako mi zapravo kažemo, a to je ono što govorimo, što želimo i komunicirati javnosti, kako vjerničkoj, tako i široj, da je to doista jedno sluškivanje Božjega duha koji nam govori danas, onda to nije samo, taj Božji duh ne govori samo u sinodskoj dvorani, nego on govori kroz život kako nas prezbitera, tako i vjernika laika. I mi smo prvi pozvani unijeti sebe i svoje iskustvo vjere, svoje iskustvo molitve, svoje iskustvo navišta, radoste vijesti, svoje iskustvo i vršenja različitih službi koje imamo u nadbiskupiji i kako bi doista unijeli sebe u to dijelo sinode i na taj način onda možemo doista zaživjeti u punim plućima i tu sinodu. Dakle, zasigurno je da će u dvorani vijenac koja će se evo kroz vrijeme sinode pretvoriti u sinodsku ili sinodalnu dvoranu. Možemo reći da će se tamo odvijati na neki način sinoda, ali sigurno sinoda je puno šira od jedne dvorane u kojem će se ona odvijati. Spominjemo radni dokument, instrument laboris ili kako jesam to dobro izgovorila. Instrumentum laboris. Možemo li, evo za naše gledatelje koji možda nisu ni sudjelovali ili su već i zaboravili, spomenuti neke važne teme kako bismo im još više, kako bi zapravo svima nama još više približili sve ono što će se događati u idućih godinu dana. Koje su onako glavne teme, glavne okosnice o kojima će se raspravljati? Ja bih možda ovdje naglasio onaj dio radnog dokumenta koji se odnosi na naše prvo zasjedanje koje će se dogoditi dakle idući tjedan, jer mi se čini mi se posebno važnim. Sinoda će na temelju radnog dokumenta otvoriti nekoliko važnih tema. Sa prva tema koja će se otvoriti idući tjedan jest tema nove evangelizacije, župne kateheze i vjeronauka u školi, u kontekstu razmišljanja uloge evangelizacije, odnosno poslanja evangelizacije naše Zagrebačke mjesne crkve
u našem društvu. I to će biti tema s kojom ćemo započeti sinodske sjednice idući petak, iduću subotu. Dakle, nakon što ćemo sa svećenom euharistijom započeti sinodu, otvoriti sinodu 8. prosinca na svetkovinu beznešnog začeća Blažene Djevice Marije. Dan poslije, dakle u petak 9. prosinca i u subotu 10. prosinca će se odvijati dakle, prvo zasjedanje sa tom temom. Zašto mislim da je važno da krećemo sa temom nove evangelizacije, župne, kateheze i vjeronaukove škole? Jer je sinoda uočila i vodstvo sinode, na čelu s našim nadbiskupom, aktualnost onih Pavlovih riječi. A to je ono što u teološkoj literaturi, odnosno u teološkom govoru, kažemo kao fides ex auditu, odnosno vjera dolazi od slušanja. Iskustvo vjere se prenosi navještajem. Navještajem kako kroz dijelo evangelizacije propovjedanja, kerigme i propovjedanja, tako kroz navještaj primjerom riječi. Primjerom, dakle, ne samo riječima, nego i dijelom. I kao što je u jednoj dinamici života vjernika, odnosno iskustva vjere jednog vjernika, uvijek postoji to slušanje, osluškivanje Božjeg glasa, Božjeg zova, tako i onda Zagrebačka nadbiskupija u svojoj sinodi počinje iz te perspektive. Počinje promišljati neke nove pastoralne smjernice, znajući da pastoral je ništa drugo nego pomoć svima nama da doživimo susret sa Kristom, dakle da doživimo iskustvo vjere. A budući da dakle, to iskustvo vjere mora prethoditi, tom iskustvu vjere mora prethoditi dijelo navješta, dijelo propovjedanja, kao što kaže Sveti Pavao, onda je dakle nova evangelizacija, onda je kateheza središnje pitanje s kojim mi želimo dakle, započeti cjelokupnu tu našu diskusiju na našoj biskupijskoj razini. Tako da ja sam osobno jako zapravo i zadovoljan i oduševljen što baš na taj način započinjemo, a ne nekim drugim temama. Mi ćemo poslije obraditi i različite teme, dakle uloga slavljenja sakramenata, odnos crkve i društva. Dakle, zasjedanje nije jedno, ali mislim da je važno započeti s ovom temom iz razloga što se naglasak treba staviti na tom dijelu svjedočenja. A dijelo svjedočenja počinje propovjedanjem, počinje navještajem radosne vijesti. Zapravo, treba spomenuti i ovo, a to je da je 100-tinjak članova i da su, kao i u pripremnom razdoblju, uzeti iz svih sfera vjerničkog društva, pa tu ima i svećenika prezbitera, i redovnica i redovnika, ali i vjernika laika. Postojao je neki ključ po kojem ste odabirali članove sinode. Mene zapravo više zanima kako će to izgledati? Dakle, hoće li netko nešto izložiti pa će onda biti rasprava? Na koji način evo, to da funkcionira? Da, zgodno pitanje jer na koncu to je nešto što nas može nam približiti, pomoći da i vidimo i razumijemo bolje kako će na to izgledati. Treba reći da nitko od nas nema iskustvo biskupijske sinode. Ja nemam. Naš nadbiskup nema, on ima iskustvo biskupske sinode, ali ne biskupijske sinode. Dakle, niko u našoj nadbiskupi ne može reći da na neki način znade što ga čeka, jer nema to iskustvo. Mi znademo što nam kanonsko pravo govori o tome što je dakle sinoda, ali konkretno nemamo neko iskustvo mi koji ćemo biti, koji jesmo imenovani članovima sinode. Sve ukupno u drugoj sinodi Zagrebačke nadbiskupije bit će 175 članova, plus Zagrebački nadbiskup. Od tih 175 članova, evo ja sam izvukao neke podatke zahvaljujući našim kolegicama iz tajništva sinode, imamo dakle, 3 pomoćna biskupa, imamo 76 prezbitera, od kojih su 15 redovnici, 9 redovnica, 68 vjernika laika, 2 predstavnika đakona, trajnih đakona i 2 predstavnika bogoslova. Ako bismo neki razlikovali po spolu, imamo 133 muškarca članova sinode i 42 žene. Dakle, možemo reći da sinoda definitivno jest jedan presjek naše mjesne crkve i svi ovi članovi će
imati, oni su dobili dekret, oni su imenovani članovima sinode, evo baš je na nadbiskupijskim stranicama se može i doći do tog popisa, dakle oni su javni podaci, članovi sinode su dakle javni podaci i oni imaju poslanje, dobili su dekret od svojeg nadbiskupa, dakle svi mi, članovi sinode, kako prezbiteri, redovnici, redovnice, vjernici, laici, da sa svojim sudjelovanjem, raspravom i doprinosima aktivno sudjeluje u sinodi. Dakle, niko na sinodi neće biti pozvan biti neki promatrač, nego svi imamo isto pravo glasa. Dakle, što to znači pravo glasa? To znači da ćemo za vrijeme zasjedanja sinodskog rada na temelju tema će svi članovi sinode imati pravo pripremiti jedan intervent, jedan govor, jedno razmišljanje, jedan prijedlog koji će oni uputiti za vrijeme sinode, za vrijeme dakle rasprave u sinodskoj dvorani na i pročitati, dakle uputiti ga dakle kao svoj prijedlog i svi će imati pravo dakle replicirati na taj njihov prijedlog i imat će pravo dakle evo reći što misli o tom konkretnom prijedlogu. Dakle, to će se raditi. Dinamika rada sinodskog zasjedanja će biti kao jedna skupština, možemo ju usporediti s jednom skupštinom, pod predsjedanjem našeg nadbiskupa, koji je voditelj, koji vodi sinodu, koji je evo, na čelu sinode, ali svi će svojim doprinosom imati pravo sudjelovati na njoj. Naravno da se očekuje također i normalno je da će jedan vjernik, laik ili svećenik koji je stručniji na jednom području će možda više ili zainteresiran više za jedno područje, će možda više biti uključen u određenoj temi. Kad se evo sada otvaramo dakle, sa temom nove evangelizacije, sigurno će oni koji su uključeni naročito u to dijelo nove evangelizacije imati čak jednu i želju i osjećati se potaknuti da daju svoj doprinos. Neki drugi članovi sinode će možda u ovoj prvoj temi neće dati svoj doprinos, nego će možda njihov doprinos više biti naravno i kroz glasanje, odnosno kroz svoje prisutno, kroz svoju možda i repliku, ali a možda će se onda uključiti kroz neku drugu temu. U ovom brzom vremenu dostupnih informacija, dozvolite i ovo pitanje. Dakle, pretpostavljam, odnosno gotovo sam sigurna da zasjedanja neće biti otvorena za javnost. Međutim, kojom dinamikom će evo javnost biti obaviještena o onome što se događa unutar zidova Nadbiskupijskog pastoralnog instituta? Hoćemo li morati čekati godinu dana da se ponovno izda neki radni dokument, odnosno kako će se dokument koji će govoriti o zaključcima sinode, ili će ipak postojati evo, nešto što će onako biti dostupno javnosti? Sigurno je da će druga sinoda Zagrebačke nadbiskupije donijeti plodove nakon što se sinoda zaključi. Sinoda započinje sa prvom sjednicom, ali ona prva sjednica nije cijela sinoda. Dakle, to znači da radni dokument koji će biti obrađen za vrijeme cijele sinode će onda donijeti, će biti najvjerovatnije i dorađen i na temelju njega će se donijeti takozvani evo plodovi, odnosno neke konkretne upute, odredbe s kojima će onda sinoda ići konkretno u Zagrebačku nadbiskupiju i bit će postavljena kao jedan doista okvir za naš pastoralni rad. Tako da čekat će se svakako godinu dana iz razloga što moraju proći sva zasjedanja kako bi sinoda dakle bila potpuna. Ali to ne znači da mi nećemo imati priliku čuti što se događalo odmah nakon pojedinog zasjedanja. Dakle, u sinodi postoji jedno radno tijelo koje se zove pododbor za odnose s javnošću. Ja ću ga ima dužnost voditi i mi ćemo onda obavijestiti javnost kako crkvenu, tako i širu što je to bilo, kako se odvilo prvo zasjedanje i sigurno da će vjernička javnost i šira javnost imati priliku doznati nakon svakog zasjedanja, barem u glavnim crtama, što se to raspravljalo. I tako, mislim da treba reći, evo ja isto kažem, nemam još to iskustvo sinode i pa imam neke ideje, neka očekivanja pripremajući se, čitajući, tako možemo reći da imam neki uvid u to, ali jedno je uvid, jedno je ona teorija, kako se kaže, drugo je ono što nas konkretno čeka.
Što se tiče vjernika Zagrebačke nadbiskupije, evo spomenuli ste brojku od 175 članova sinode plus voditelj nadbiskup Bozanić. Međutim, svi su vjernici Zagrebačke nadbiskupije pozvani sudjelovati, odnosno moliti da uistinu Duh Sveti bude taj koji će voditi sve rasprave. I zato crkva i postoji 2000 godina, ne zbog toga što je vodi čovjek, nego što je vodi Duh Sveti i kroz svoje produžene ruke. Dakle, evo, poticaj vjernicima Zagrebačke nadbiskupije da i dalje mole. Svakako, vjerujem da je mnogim župljanima naših župa u Zagrebačkoj nadbiskupiji, crkvenim zajednicama, poznata molitva za sinodu koja se već dugi niz godina moli. Ali također, evo, nalazimo se i u devetnici bezrešnoj gospi. Evo, mi smo i na razini biskupije pozvali vjernike da izmole i devetnicu sa nakanom, dakle, za uspjeh ne samo otvaranja druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, nego i cijelog sinodskog rada. I svakako da svi vjernici su pozvani doista to staviti u svoje molitve, u svoje iskustvo vjere i odnosa s Gospodinom, jer na koncu će se to ticati njih. Neće se ticati nekih drugih, nego baš što je neko više uključen u život crkve, u život svojih župnih zajednica, to će ga se sinodske odluke više ticati definitivno. Dakle, sinodske odluke koje se donesu nakon godine dana bit će obvezujuće za sve župe u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Biće obvezujuće za cijelu Zagrebačku nadbiskupiju, da. Što je s ostalim biskupijama i nadbiskupijama? Planiraju li se sinode u drugim biskupijama? Mi moramo reći da imamo iskustvo u Đakovu, Đakovačke biskupijske sinode. Koliko druge biskupije imaju u planu sinodu, ne znam. Ne posjedujem te informacije, ali kao što sam rekao, biskupijske sinode su lokalnog karaktera i one, jer je zapravo lokalni biskup taj koji je jedini zajedno sa svojim prezbiterijem, ali on je taj koji ima mandat od Gospodina, odnosno Svete Stolice, od nasljednika Svetoga Petra, koji mu je postavio na upravljanje jednu biskupiju da vodi tu biskupiju i da bude garancija, evo, tog dijela evangelizacije koji Isus Hristo stavio crkvi. Tako da lokalni biskup jedne biskupije najbolje zna kada i kako će uvidjeti potrebu za biskupijskom sinodom. Spomenuli ste u uvodu našeg razgovora crkveno zajedništvo, dakle sinodu kroz taj vidik. Mi moramo čekati tek neko vrijeme da vidimo plodove sinode, ali o plodovima pripremnog razdoblja sinode se već govori. Možemo li istaknuti neke? Da, drago mi da ste to naglasili. Doista, plodova sinode već ima puno. Kako materijalnih, ali spomenuli ste jedan na Biskupski pastoralni institut, ali puno više su oni duhovni plodovi. A te duhovne plodove bi ja prije svega naglasio upravo ta svijest. Dakle, da su se vjernici okupili, da su se oni okupili oko nekih tema koje su važne za crkveni život. Ja mislim da je to najveći plod. Ja mislim da je sama činjenica da su se vjernici okupili, da su odlučili izdvojiti svoje vrijeme, svoje talente, svoje zanimanje, da bi se evo, oni također uključili u tu raspravu, mislim da je to veliki plod. Da, jer onda iz toga znademo da je u mnogim župnim zajednicama su izrasle neki drugi plodovi, neke druge zajednice, okupljanja, župne kateheze. Naravno vidimo da je na području pastorala mladih u Zagrebačkoj nadbiskupiji upravo ta dinamika sinode doista donijela mnogo ploda. Tako da ja bih rekao da se ta svijest, znate, kad nečemu govorite puno vremena i kad naglašavate da je to važno, da je to dobro, da je to, jer to doista tako je, nije nekakva fraza, onda se to malo po malo počinje vidjeti, to se nekako sve više provlači, postaje dio nekog našeg vjerničkog iskustva i nekog vjerničkog tijela, možemo to tako reći, i onda se tu ti plodovi donesu. To je kao kad obrađujete neki vrt. Ako vi puno vremena u to uložite, ulažete, brinete se, plodovi će prije ili kasnije doći. Tako da je i sa sinodom, koliko god je to pripremno razdoblje trajalo dugo vremena, i ja sam se osobno nekad pitao, evo, dobro, gdje je, u kojem je situaciji, u kojem je fazi sve to skupa, ali eto vidimo onda da se kroz neke druge prostore su se ti plodovi pojavili gdje čovjek možda čak ne bi niti očekivao.
Ne možemo ne spomenuti i pastirsko pismo koje je uputio kardinal Bozanić, koje možda naglaske istaknuti. Točno. Pastirsko pismo koje je nadbiskup uputio, koje će se pročitati na drugu adventsku nedelju u svim župama Zagrebačke nadbiskupije kao homilija. U tom pastirskom pismu nadbiskup još jednom, evo prije samog početka otvaranja sinode i zasjedanja, poziva doista vjernike da se uključe kako kroz molitvu, tako kroz svijest, da se doista radi o jednom izvanrednom događaju, jednom događaju koji je važan za naš život, naše crkve. I ja bih ovdje izdvojio jednu rečenicu koja mi se čini vrlo interesantna, jedan odlomak koji ću sada prožirati, u kojem se doista vidi i želja naše nadbiskupa da ova sinoda ne bude nešto što će se samo evo, na neki način dogoditi, a da mi se doista u to ne uključimo. I to je nešto što govorim i sebi, ali i sigurno i svim prezbiterima, svim vjernicima, laicima. Nadbiskup kaže u svom pastirskom pismu: bilo bi potpuno neprimjereno da baština i karizme naše Zagrebačke nadbiskupije, koje smijemo živjeti kao baštinici prošlosti, postanu razlogom uljuljanosti i nepokretnosti u vjeri. Ja bih ovdje samo izvukao jedan komentar. Očigledno postoji jedna opasnost da i naš život kao mjesne crkve, kao katolika i u našem gradu i u našoj nadbiskupi, da se dogodi u tom našem životu jedna uljuljanost, jedna nepokretnost u vjeri. Što to znači? Jedan manjak elana, manjak svijesti, volje, duha, žara za to dijelo evangelizacije. Sinoda je vrijeme ponovnog otkrivanja istine da je vjera dar, da ne bismo poput Isusovih suvremenika tražili neku vrstu jamstva u činjenici da smo vjernici, da smo djeca Abrahamova, da samo izvanski nosimo i prenosimo svoj vjernički identitet. Evo, dakle, to ponovno otkrivanje istine da je vjera dar koji smo pozvani otkriti i kroz ovu sinodu produbiti i onda sa novim žarom i lanom taj dar živjeti. Drago mi je baš da ste spomenuli ovu uljuljanost na početku i mislim da je važno da je to kardinal Bozanić naglasio, jer to je nešto što ne primjećujemo. Dakle, kada postoje neki ključni životni problemi s kojima se svakodnevno suočavamo, onda se na neki način s njima hvatamo u koštac. Međutim, ova uljuljanost nam se onako podvuče da je i ne primijetimo, idemo iz dana u dan, a zapravo zaboravljamo da trebamo izgarati. Točno. Uljuljanost u vjeri zahvaća svakoga. Laika, svećenika, biskupa. Uljuljanost u vjeri je nešto što nije novost niti u našem osobnom životu, niti u životu crkve, niti u povijesti. Jednostavno, postoje iskustva vjernika koji su, evo, na neki način, možemo to tako reći, njihov vjerski žar ljubavi prema Gospodinu, prema evanđelju, prema crkvi, prema Isusovoj prisutnosti u sakramentima, je splasnula. Iz tog razloga, dakle, to nije nikakva novost. To se događalo u crkvi, događat će se, jer je to dinamika i odnosa čovjeka Boga. Čovjek, nažalost, ali u toj Božoj nekakvoj providnosti, je Bog dopušta da se čovjek i udaljuje od Gospodina. A nekad čak i dopušta da misli da se nije udaljio, zapravo se udaljio. Mi vidimo evo svjedočanstvo crkve u zapadnoj civilizaciji, takozvanoj crkve, koja je često puta, kako je Ivan Pavao II. Nazvao, kao jedna stara gospođa, dakle jedna koja ne daje život. Dakle, to je jedna slika, to je slika jedne neplodne žene, dakle, u smislu da ne daje život, ne daje novu vjeru, ne prenosi vjeru. Ivan Pavao II. Je govorio o otpadu vjere. Mi vidimo i u hrvatskom društvu da jedno je što donose popisi stanovništva, drugo je što govori naše iskustvo vjere. Dakle, naravno da nismo mi tu koji ćemo sada određivati ili sigurno da iskustvo vjere je jedno osobno iskustvo, subjektivno iskustvo. Ali s druge strane, postoji ta objektivna datost naše vjere koja nam nalaže da odgovorimo na taj dar o kojem kardinal govori, da se uključimo na doista, da se dogodi taj susret. A zašto se taj susret s Bogom onda kod mnogih ne događa? A taj susret s Gospodinom se događa i preko ljudi, preko crkve. Onda, očigledno, ako toga nema, da smo i mi možda ovdje
učinili evo, neke krive korake ili podbacili, možda je naše svjedočanstvo, ne možda, nego sigurno nije dovoljno da bi se onda ljudi odvažili. Stoga, evo, u ovoj sinodi mi želimo evo, ozbiljno uzeti to pitanje, u njemu autokritički čak razmišljati i kako bi se dogodio taj jedan novi žar, novi elan. Ja mislim da je dobro ovdje također naglasiti kako je upravo će se tu vidjeti djelo Božje. Jer dar, vjera je uvijek dar i iskustvo vjeruje nekoj osobi, nekom našem prijatelju, članu obitelji. Nešto što mi ne možemo iznjediti svojim nekim plodom. Nekad mi vidimo gdje se čovjek najmanje nada dogodi se neko obraćanje, neki susret sa Gospodinom. Stoga će se upravo u tome vidjeti kada se onda krene, kada će ona zaživjeti, vidit ćemo kako je doista ona Božje djelo, jer će se dogoditi plodovi. Mi vjerujemo upravo plodovi obraćanja. To su Božji plodovi, to nisu ljudski plodovi. Pred krajem emisije još moramo spomenuti dvije stvari. Evo, dugo je trajalo pripremno razdoblje. Nije slučajno da je kardinal Bozanić započeo pripremno razdoblje na blagdan blaženog Alojzija Stepinca 2002. godine, a nije ni slučajno da sinoda započinje na svetkovinu bezgrešnog začeća Marijina. Želi se, i u vremenu došašća na kraju krajeva, želi se nekako posvijestiti da je i Marija tu uz nas i da nas i Marija prati na ovom našem zemaljskom putu. Drago mi je da ste spomenuli našeg blaženog kardinala Alojzija Stepinca, jer je on neraskidivo povezan sa našom biskupijom. Naravno, sa cijelim hrvatskim narodom, sa cjelokupnom katoličkom crkvom u Hrvatskoj. I sigurno da smo svi pozvani otkriti ponovno i milosno iskustvo vjere blaženog kardinala Stepinca ponovno danas. Ja donosim svoj primjer. Kad sam postao pročelnik tiskovnog ureda Zagrebačke nadbiskupije i jedan od mojih poslanja je uređivanje naše web stranice, pobliže sam se onda i bolje upoznao sa web stranicom posvećenom kardinalu Stepincu, koju možete posjetiti na Zagrebačkoj nadbiskupiji, na stranici Zagrebačkoj nadbiskupiji. Imate link za tu jednu posebnu stranicu gdje ćete naći jako puno materijala vezanih uz našeg blaženog Alojzija Stepinca. I koliko god, naravno, sam i prije znao i čitao i trudio se evo, upoznavati sve više to djelo, vidio sam zapravo da ja sam ne znam dovoljno i da mogu puno još naučiti i oduševiti se s našim blaženikom. Tako da će sigurno i mnoga razmišljanja sinodskih otaca, dakle članova sinode, kako se oni mogu kolokvijalno u crkvenom žargonu reći, nazvati crkveni oci, sinodski oci, da će se i oni nadahnuti na svjedočanstvom vjere blaženog Alojzija Stepinca. Što se tiče Marijine uloge, sigurno da nije slučajno da je izabran datum bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije. Velika crkveni događaj se uvijek događa na nekim velikim blagdanima, a marijanski blagdani su odmah nakon gospodnjih blagdana prvi po važnosti. Volio bih iskoristiti jednu sliku koju sam neki dan čuo od našeg nepomoćnog biskupa monsignor Ivana Šaška, koji je otvarajući simbolički i blagosivljajući adventski vijenac ispred Zagrebačke katedrale prošle subote, jest usporedio adventski vijenac i gospu, jer u katedrali je, ispred katedrale je vijenac oko onog kipa bezgrešne gospe. I onda je rekao, vidite, taj vijenac okružuje kip bezgrešne gospe i tvori kao svojevrsni sat. Evo, sat u kojem su kazaljke, u kojem je kazaljka zapravo Blažena Djevica Marija. I to je krasna slika za mene, ja ju koristim zadnjih dana dosta, iz razloga što je doista tako. Evo, adventski vijenac, kao vijenac koji simbolizira to iščekivanje gospodina, svijeće se pale obrnuto od kazaljke na satu kako bi se naglasilo to novo vrijeme, novo vrijeme, sigurno vrijeme utilovljenja, vrijeme dolaska Boga čovjeka Isusa Krista. Ali to se vrijeme događa kako? Po
po primjeru, po blagoslovu, po posredstvu Blažene Device Marije, koja je ona žena sa velikim slovom, žena Svetoga pisma, koja je doista orijentir, koja nam pokazuje na koji način, kako osluškivati Božju riječ, jer je ona ta mulier fortista, žena jaka, koja je osluškivala evo, Božju riječ i onda ga mogla gospodina primiti, mogla ga je, evo, naravno, i donijeti svijetu. Stoga je i sinoda započinjena blagdan bezbožna sreća Blažene Device Marije upravo iz razloga što bez gospodinog blagoslova, bez njezinog posredovanja, njezinog bezbožnog srca, sigurno da i plodovi sinode ne mogu biti veliki. Jako mi se sviđa način na koji smo zaključili emisiju. Još samo potaknuti naše gledatelje da nam se pridruže na misnom slavlju 8. prosinca u 18 sati u Zagrebačkoj katedrali. Točno tako. Ja bih isto od srca pozvao sve naše vjernike, naše građane našeg grada i sve vjernike iz širom naše nadbiskupije da ukoliko su mogućnosti da dođu 8. prosinca u našu Zagrebačku Stepinčevu katedralu u 18 sati na svečano otvaranje druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, za vrijeme koje će biti jedan zanimljiv detalj, a to je da će članovi sinode položiti ispovijest vjere i na taj način zatražiti evo i Božji blagoslov, blagoslov crkve, blagoslov njihovog ordinarija, da onda to dijelo sinode koje započinju doista donese dobre blagoslovine plodove. Hvala vam lijepo na gostovanju i neka je i vama i svim članima sinode blagosloveno djelovanje i zasjedanje. Hvala lijepa i molite za nas. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo i odgovorite na ovaj poticaj velečasnog Borna. Uključite u svoje molitve i u ovoj devetnici za početak sjedanja, za početak druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, ali i tijekom cijele godine. Evo, molimo da sinoda uistinu donese plodove koji su potrebni Zagrebačkoj crkvi. Do nekog idućeg susreta, lijepo vas pozdravljam, želim obilje Božje blagoslova i doviđenja.